Lijep pozdrav. Evo nas u zadatku 7.4. Trebamo odrediti rješenja ove kvadratne jednadžbe. Abx kvadrat minus a kvadrat minus b na kvadrat što množi x plus a minus b sve na kvadrat jednako je 0. Znate li da se rješenja kvadratne jednadžbe još nazivaju i korijen? Tako da, znajte, ako vas pita u zadatku odredite korijene kvadratne jednadžbe, znači odredite rješenje. E sad, ovo je formula koju smo naučili. Međutim, zašto ja sad ovdje pišem velikim slovima A, B, C, kad mi znamo da su male? Gledajte, mala slova su nam već ovdje potrošena u ovom ovdje izrazu. Nisu brojke, nego su slova. Dakle, parametar A je onaj koji stoji uz x na kvadrat, to je AB. Parametar B je onaj koji stoji uz x. Pazite, to nije samo ovo A kvadrat minus B kvadrat, nego i s ovim minus. Minus A kvadrat minus B kvadrat. Parametar C je slobodni član, onaj koji je bez x, to je ovo. Evo, ovo je C. I sad ćemo sve uvrstiti u izraz za rješenje kvadratne jednadžbe. Dakle, ide minus b. Budući da b već ovdje ima minus, s ovim minusom će se poništiti i ostaće a na kvadrat minus b na kvadrat. Plus minus. Korijen iz b na kvadrat. Dakle, b je sve ovo. Dakle, prepisujem upravo tako kako izgleda i sad ga stavljam na kvadrat. Ne smije kvadrat tu. Zapravo, smije, ali što još fali? I minus mora na kvadrat. Evo, ovo je sada b na kvadrat. Minus 4ac, 4 je 4, a je parametar uz x kvadrat, dakle ab. Puta, vidite, ja sam mogu staviti puta, ne moram, to je sve jedno. Puta c, c je ovo. A minus b sve na kvadrat. Pazite ovako. Da korijen obuhvati sve ono što treba obuhvatiti. Kroz 2a, dakle 2ab. Što ćemo sad raditi? X1, 2, jednako. Srediti izraz pod korijenom. E, vidit ćemo kako. Znači, ajdemo prvo da prepišemo ovo. Plus minus korijen iz. Meni bi bilo sjajno kad bi ja iz ova dva člana mogao nešto izlučiti, kad bi bilo isto. Mogli bi mi postići isto. Gledajte, prvo, ajmo ovako, minus, kad se kvadrira se gubi, dakle, mi ovdje imamo, pazite, imamo ovo a na kvadrat minus b na kvadrat sve na kvadrat. I sad bismo ovo prepisali, znači nećemo izmnožavati svaki sa svakim, ovako je jednostavnije. Međutim, sada ja ne pišem sve, gledajte, sad ću ja još ovo, gledajte, tu imam a minus b, a ovdje a na kvadrat minus b na kvadrat. Pa znamo li formulu? Prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat, da je to prvi minus drugi, što množi prvi plus drugi. Odnosno, u ovom ovdje konkretnom slučaju to će biti a minus b, što množi a plus b. A ovdje imam a minus b, pa ću to iskoristiti. Dakle, ovo je bilo tu i sad ću umjesto toga pisati. Znači, umjesto a kvadrat minus b kvadrat, piše a minus b, što množi a plus b, i pazimo, sve je na kvadrat. Dakle, mogao bih sve staviti u jednu veliku zagradu na kvadrat. Pazite, mala mi je ploča, pa ću morati ovako malo korak po korak. I sad, znači, zagrada puta zagrada i obje su na kvadrat. To znači da mogu staviti prvu zagradu na kvadrat i drugu na kvadrat. Zašto? Jer kad imam izraze prvi puta drugi na kvadrat, to je kao prvi na kvadrat puta drugi na kvadrat. To minus 4ab, što množi a minus b sve na kvadrat, kroz nazivnik ostaje 2ab. Nastavljamo gore, prepisao sam ovo ispred i nazivnik, i sad, u zagradi imam dva člana. Imam li nešto zajedničko u oba? Imam. A minus b na kvadrat je i u jednom i u drugom, puta, otvorim zagradu i sad gledam što je ostalo u prvom. Ostalo je a plus b na kvadrat, minus 4ab. Evo, što sad? Što dalje? Gledajte, u principu, kad imamo zagrade unutar zagrada, ovih unutarnjih se uglavnom rješavamo. Dakle, prepisujem sve, plus minus. Ovo ću za sad ovako ostaviti, a minus b sve na kvadrat puta i sad. Znači, rješavam. Prvi plus drugi na kvadrat je prvi na kvadrat, dakle a na kvadrat.
plus dvostruki prvi puta drugi. 2ab plus drugi na kvadrat plus b na kvadrat i minus 4ab prepišem. I to je to. Kroz 2ab. Evo ga. Dakle, sve sam sad tu prepisao. Samo ovaj ovdje izraz mogu sad malo srediti. Što mogu zbrojitelj oduzeti? 2ab minus 4ab, to je minus 2ab. Dakle, pišem a na kvadrat, pisat ću sada minus 2ab i plus b na kvadrat i zatvorim zagradu. I sad, opet sve prepisujem. Znači, samo sad sam se skoncentriram na ovaj ovdje dio, jer ovo ostalo je sve manje više sređeno. Pogledajte, prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi 2ab plus b na kvadrat plus drugi na kvadrat mogu pisati kao prvi minus drugi na kvadrat, dakle, a minus b sve na kvadrat. Pogledajte, što sam sad dobio? A minus b na kvadrat puta a minus b na kvadrat, kako se to može pisati? To je kao x na kvadrat puta x na kvadrat, potencije koje imaju istu bazu, bazu prepišem i 2 plus 2 je 4. Dakle, zagrada ista, bit će, evo ovdje nastavljam, a minus b pa na četvrtu. I sad, evo, ja sam ovdje već malo pripremio, korijen iz nečeg na četvrtu, korijen je ovo na četvrtu se krati i ostane na kvadrat. Dakle, meni će ovdje ostati a minus b na kvadrat. I što sad činim? Je lijepo sređujem. Ovo ću sada iskvadrirati. Dakle, a na kvadrat minus b na kvadrat plus minus. Gledajte, ovo je samo jedan od načina rješavanja. Što ste vi još mogli? Mogli smo sad ovo faktorizirati. A minus b što množi a plus b, pa izluči a minus b i tako dalje. Međutim, već kad smo došli do ovog nivoa, nemamo više, kad bi izmnožili, ne bi imali na četvrtu, na šestu, nego na kvadrat. Mi ćemo sad to onda ovako sad. Znači, prvi minus drugi na kvadrat, malo prije smo imali. Prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat kroz 2ab. Sjajno, evo. I sad smo već blizu kraja. Tu ću nastaviti. Znači, x1 je recimo sa plusom, dakle plus a na kvadrat minus 2ab i plus b na kvadrat, dok je x2 sa minusom. Pazite, kad uzmem minus, mijenjam sva, kad ispred zagrade manje, mijenja se stanje. Dakle, bit će minus a kvadrat plus 2ab minus b kvadrat. Evo ga. I sad ću nastaviti jednog i drugog. Što ovdje mogu učiniti? Minus b kvadrat plus b kvadrat. Što je ostalo? A na kvadrat plus a na kvadrat je 2a na kvadrat minus 2ab kroz 2ab. Smijem li kratiti 2b i 2b? Ne. Još uvijek je u brojniku dva člana. Nešto minus nešto. Idem izlučiti. Što mogu? 2a se nalazi i u ovom i u ovom. Kad maknem ovdje 2a, odnosno izlučim, ostane a minus, kad ovdje izlučim 2a, ostane b. Kroz 2ab kratim 2a, 2a, ostane a minus b kroz b. Ovaj drugi sad riješite sami. Ako ste dobro riješili, trebali biste dobiti a minus b kroz a. I to je kraj. Eventualno mi možemo još razdvojiti brojnik koji ima dva člana, možemo razdijeliti da to bude a kroz b minus b kroz b, a b i b kad kratimo dobijemo 1. Pa je to a kroz b minus 1. Isto tako, ovdje biste trebali dobiti 1 minus b kroz a. Pazite, i ova rješenja u ovakvom obliku su ispravna kao i ova ovdje. Dakle, posve je sve jedno što će to ostaviti kao konačno rješenje. A u sljedećem ću riješiti ovu jednačku. Znači, trebamo odrediti koliki je x. Zadatak 12.2, Dakić-Alezović. Zadatak ima caku. Hvala što ste gledali ovaj video.